Primio sam predstavnike dviju referendumskih inicijativa, suprotno zakonu o referendumu, oni su podnijeli zahtjev za raspisivanje referenduma i isto tako donijeli prikupljene potpise. Procedura je sljedeća. Nakon što se napravi primopredaja, formirano je jedno zajedničko povjerenstvo Hrvatskog sabora i referendumskih inicijativa. Dakle, nakon što se napravi primopredaja, uputit ću prema Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav zahtjev referendumskih inicijativa za održavanje referenduma i zapisnik o primopredaji potpisa. Nakon toga će Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav održati sjednicu i uputiti plenarnoj sjednici jedan zaključak kojim će se od Vlade Republike Hrvatske zatražiti da utvrdi broj i vjerodostojnost potpisa. Kada to Vlada učini, ona vraća natrag u Sabor, predsjedniku Hrvatskog sabora, informaciju o tome postoji li dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma ili ne postoji. Ako ne postoji, onda jasno referenduma nema. Ako postoji, ponovo, kao predsjednik Hrvatskog sabora, šaljem Odbor za Ustav politički sustav i poslovnik izvješće Vlade o prikupljenim potpisima i tada Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav može ili uputiti plenarnoj sjednici zaključak da se provede referendum ili može uputiti zaključak plenarnoj sjednici da se od Ustavnog suda zatraži mišljenje jesu li referendumska pitanja u skladu s Ustavom. Nakon toga, ako je ovaj drugi scenarij, Ustavni sud ima rok od 30 dana odgovoriti jesu li referendumska pitanja u skladu sa Ustavom. Ako utvrdi da jesu, tada Hrvatski sabor raspisuje referendum, ako utvrdi da nisu, tada referenduma nema. Osobno sam to na sastanku i kazao predstavnicima referendumskih inicijativa da ćemo ovoga puta svakako inzistirati na tome da budu promatrači, kako niti jedna niti druga strana ne bi mogla dovoditi u pitanje relevantnost one odluke koje će doći od strane onih koji će brojati potpise. Dakle, bit će sigurno promatrači. Dobro, još pitanje koje...